cijenjeni gledatelji YouTube kanala Hrvatskog boćarskog saveza, kao što smo tokom proteklih streamova imali priliku upoznati juniorsko boćanje u Hrvatskoj, tako je danas na redu Rafa. Tokom protekle 2,5 godine vršene su mnoge aktivnosti, odrađena neka natjecanja. Toga što se događalo u tom periodu ćemo se dotaknuti prije posljednje faze igara, zato nas tada pratite, a sada ćemo se sa predsjednikom Komisije za razvoj Rafa boćanja u Hrvatskoj, gospodinom Zoranom Nasićem, dotaknuti svega onoga što nas čeka u narednom periodu. Zorane, dobar ti dan. Dobar dan Siniša tebi, dobar dan svim pratiteljima YouTube kanala Hrvatskog boćarskog saveza. Ove sezone vršene su prijave, Zorane, za natjecanje. Možeš nam nešto više o broju prijavljenih ekipa i planovima komisije za ovu sezonu? Dakle, u trećoj sezoni prve Hrvatske Rafa lige prijavljeno je 8 ekipa koji će sudjelovati normalno u dvokružnom sistemu natjecanja. Planovi su uz regularni dio natjecanja, normalno i kup natjecanje i pojedinačna prvenstva u disciplinama pojedinac klasično, kao i precizno izbijanje i prvenstvo u paru za prvaka Hrvatske. Jedna od novina koju ćemo uvesti ove godine, ako nam, nadamo se, uvjeti dopuste epidemiološki, je pojedinačno prvenstvo za žene koje bi se trebalo održati sredinom 7. mjeseca u Zadru. Da, pohvalno je to, Zorane. Znamo da je mlada Ana Juginović i prva žena koja je zakoračila na Rafa terene, a evo po registracijama jasno da se taj broj žena širi. Međutim, želio bih da se dotakneš planova, čini mi se, tvoje komisije, odnosno komisije koje si ti predsjednik, prema školskom sportu. Iskoristio bih ovu priliku da pozdravim sve članove sportske komisije za razvoj Rafa boćanja u Hrvatskoj. Planovi komisije, ima ih jako mnogo. Zaista je puno planova za budućnost. Jedan od planova je, kako sam već spomenuo, održavanje pojedinačnog prvenstva za žene i uvođenje žena u Rafa boćanje. Drugi, odnosno to bi prvi primat program i plan je lagani ulazak i uvođenje djece osnovnoškolskih i srednjoškolskih uzrasta u boćanje. U tom smjeru su odrađeni već neki dogovori sa školskim športskim savezom Splitsko-dalmatinske županije. Zorane, aktivnosti koje vršite usmjerene su i prema županijskim boćarskim savezima. Znamo da je sve krenulo iz Splitsko-dalmatinske županije. Nastavljeno je prema Zadru, kao što si rekao, međutim, tu vaši planovi ne staju, nego imate namjeru Rafu širiti i na druge županije. Normalno, naši planovi za budućnost su ne samo da zadržavanje Rafe na jednom uskom dijelu, južnom dijelu Hrvatske u jednoj regiji. Naši su planovi da se Rafa kao sport proširi na cjelokupnu teritoriju, da u budućnosti budu zastupljene i Primorsko-goranska županija, Istarska županija, Središnja Hrvatska, Slavonija. I ovom prilikom pozivam sve ljude, pojedince i klubove da se svojim doprinosom i jave i uključe u razvoj Rafe i samo natjecanje. Komisija je na raspolaganju 24 sata dnevno. U bilo kojem trenutku bilo ko zainteresiran se može javiti, obratiti bilo kojem članu komisije, da li meni kao predsjedniku, Siniši kao članu i jednom od najaktivnijih sudionika i komisije. I nadamo se u budućnosti da ćemo imati ostvari kontakte i kvalitetno Rafu prezentirati svima i učiniti je dostupnima na cijelom području Republike Hrvatske. Hvala Zoranu za sada. Kao što smo najavili, sa Zoranom ćemo se još družiti prije posljednje faze igara. Da, a mi ćemo ponovo
čuti predsjednika komisije za razvoj rafa boćanja u Hrvatskoj, gospodina Zorana Nasića. Čuli smo njegove planove, čuli smo planove članova komisije, a sada dok igrači Metkovića pripremaju igrališta za posljednju fazu igara, mi ćemo zajedno sa Zoranom proći i ono što se dešavalo u rafi u Hrvatskoj do sada. To je Rafa je krenula inicijativom izvršnog odbora Hrvatskog boćarskog saveza i njegovih članova, gdje se formila jedna reprezentacija na čelu sa Matom Paveškovićem i Lukom Žurom, koja je sudjelovala na natjecanju iz kalendara Svjetske boćarske federacije Rafa, odnosno CBI-a. Naši natjecatelji su pripreme za to odradili u Stobreću, obzirom da nisu imali igralište adekvatno, onako 100% Rafa igralište. U Stobreću su ti reprezentativci bili jako dobro primljeni i izvršena je simulacija maksimalno koliko je to u tom trenutku bila moguća, da bi u Turskoj na jedan način naši Rafa reprezentativci praktički uzdrmali boćarski Rafa svijet rezultatima. Par u sastavu Luka Žure i Mate Pavešković osvojio je drugo mjesto ukupno, a Mate Pavešković je proglašen najboljim igračem natjecanja. Obzirom da je u pojedincu bio prvi, veliku je tada to pažnju javnosti pobudilo, da bi onda izvršni odbor nastavio daljnje aktivnosti. Zorane, još jedan put te pozdravljamo. Nakon što se reprezentacija vratila iz Turske, Hrvatski boćarski savez je stupio u kontakt sa najjačom nacijom na svijetu i da bi Italijani poslali zaista ono najbolje što imaju. To je gospodin Giuseppe Paluca, izbornik njihove seniorske vrste. Ti si dosta bio prisutan kod tih aktivnosti, pa ako nam možeš ovako okvirno o čemu se radilo po dolasku talijanskog izbornika seniorskog i što smo to sve imali priliku naučiti u Sinju. Dobar dan Sinša, još jednom tebi i svim pratiteljima YouTube kanala. Vidjeli smo malo prije iz priloženoga, ono je početak priče, odlazak u Tursku, formiranje te reprezentacije i tu se počima priča o formiranju prve Hrvatske Rafa lige. Upravo si, gospodin Giuseppe Paluca je jedna izvanredna osoba, osebujan čovjek koji je na čelu najjače reprezentacije trenutno u svijetu Italije. Došao nam je pomoć i prve 3 dana je bio u Sinju s nama, ne samo pomoć nam u smislu tehničkih pravila, tehničkog dijela Rafe, nego i u smislu izobrazbe i prvog sudačkog kadra u Hrvatskoj za Rafa boćanje, kao i u pomoć u samim tehnikama igre i tehnikama valjanja, pucanja i samim tehnikama izvedbe Rafa igre u terenu. Da, nakon provedenih aktivnosti u kojima su sudjelovali i predsjednik gospodin Tomislav Ćurko i dopredsjednik gospodin Denis Peršić i ti kao predsjednik komisije, rezultat svega toga je bila daljnja podrška Hrvatskog boćarskog saveza, odigravanje i prve sezone, a onda i put na Europsko prvenstvo. Ti si tamo bio kao
kao voditelj delegacije ispred Hrvatskog boćarskog saveza, pa ako se možeš tog europskog prvenstva u Austriji, u Innsbrucku, malo pobliže dotaknuti. Tako je. Mi smo u svojem projektu imali i imamo i punu podršku HBS-a. Odlazak u Innsbruck na Europsko prvenstvo u 2019. godine je jedna iznimno bitna faza u razvoju RAFE, jer to je jedno prvo i veće međunarodno natjecanje gdje su naši igrači ostvarili izvanredne rezultate s obzirom na to da smo mi najmlađa reprezentacija koja je bila prisutna na tom natjecanju. Ostvarili smo plasman na svjetsko prvenstvo u dvije discipline, u disciplini par klasično, pojedinac klasično. Međutim, jako bitno je jedno iskustvo koje su naši igrači, koje smo mi sami stekli gore u Innsbrucku. Moram pohvaliti ljude koji su naši, koji su na privremenom radu, da imali smo jako dobru podršku u navijačkom smislu i zaista jedno prekrasno iskustvo. Da, reprezentaciju je vodio dugogodišnji boćar gospodin Damir Pirić kada je struka u pitanju. Naš mladi Duje Pirić koji istini za volju ima ambiciju nešto veći trag ostaviti u volo boćanju i mlada Ana Euginović kao prva dama među Rafa boćaricama. Tvoja malenkost, ste bili tamo. Kad je rezultat u pitanju, moramo se posjetiti dostignuća koje ste napravili u paru. Duje Pirić i Marin Ribičić imali su pa gotovo sve u svojim rukama i zamalo medalju, odnosno treće mjesto, plasman u polufinale i treće mjesto. Zaista nijanse su odlučivale o tome. Bio si gore i ovako smo napravili puno i napravili ste puno, međutim bilo bi to odmah tada u startu jedna velika kruna na cijeli vaš rad, ali nadamo se da neće dugo proći do jednog takvog dostignuća, a to je, kažem, medalja sa prvenstva. A da, mislim da u igri za ulazak u polufinale u tom trenutku po meni je presudila jedno neiskustvo tako velikih natjecanja. Dogodila se jedna greška i ta je greška poslije rezultirala da je Francuska ušla u polufinale, osvojila medalju. Mi nismo ostali bez plasmana u polufinale, jedan gorak okus, a isto tako jedna jako bitna škola za budućnost. Naime, ono što nas veseli, ukoliko uvjeti dopuste, ove godine bi se trebalo održati svjetsko prvenstvo u 7. mjesecu, gdje imamo, kako sam rekao, plasman u dvije discipline, paru klasično i pojedinačno klasično, i tu se nadamo, ukoliko uvjeti dopuste, da će biti rezultati ovoga puta puno bolji. Da, dosta ovisi i o pandemijskim uvjetima i međunarodnom kalendaru, tako da je jako teško o tome spekulirati. Još jedna zanimljivost, ostavština koju su vama ili nama u Rafi ostavili volo boćari je ta da ste u Austriji bili zaista pod povećalom kako trenera, natjecatelja, tako i publike. Dakle, Hrvatska je boćarska velesila, zna se koliko Hrvatska vrijedi u boćarskom svijetu. Rezultat u Turskoj je tada, rezultat Mate Paješkovića je tada pobudio mnoga zanimanja, ali jednako tako, evo, uz Mirka Savoretija, jednog od najpopularnijih igrača svijeta, zvijezda turnira je bio i naš legendarni Marin Ribičić, jedna i osebujna ličnost i jedan zaista pravi igrač, a pogotovo je pažnju pobudio svojim stilom igre kojeg je prezentirao u Austriji i na toj podlozi koja je brza, gotovo kao staklo. Marin je pokazao nestvarnu moć kontrole nad boćom, što je, čini mi se, tada i po tvojim izvješćima odgovori bilo zaista fantastično. Da, posebnu pažnju na tom prvenstvu pobudilo je upravo stil i način igre naših igrača koji je za
sve ove Rafa igrače iz Italije, Švicarske, Austrije koji se dugo godina bave sa tim. Jednostavno bio je jedna nepoznanica. Tih tereni u odnosu na Volo, Siniša, ti je jasno da su jako velika u podlozi, jako velika razlika, ti su tereni nemjerljivo brži, neuporedivo su brži i osjećaj same kontrole boče je puno teži. Tu su naši pokazali iznimno kvalitetan način kontrole bočanja drugim stilom u odnosu na reprezentacije koje igraju gore. Da, još će nama u tehnici trebati rada za dostignuti Italijane, obzirom da nam za sada u ovim povojima fale neke tehnike kako bližanja, tako i izbijanja. Međutim, na dobrom smo putu, čini mi se svi skupa, i na dobrom putu ste vi kao Komisija za razvoj Rafa bočanja, koja čini mi se nakon tog prvenstva nije niti malo gubila vrijeme, nego ste zasukali rukave i jako često se sastajete i donosite daljnje zaključke, planove. Možeš i nešto više o vašem radu? Pa da, ovim putem, mislim, komisija je u sastavu koja radi maksimalno ozbiljno, maksimalno korektno. Tu su ljudi koji zaista imaju volju, želju, trude se, projekti su malo pa novi projekti dolaze. Ne bi iskreno mogao nikog posebno izdvojiti, jer svi zaista rade, što se kaže, kao jedan. Naši sastanci su česti, razgovori su uglavnom vode u cilju unapređenja i lige i igre i uglavnom, kako kažem, u pozitivnom smjeru, gledajući unaprijed. Sa ovim mogućnostima koje imamo uz punu podršku HBS-a, što je jako bitno u svemu ovom. Da, odigrana je i ona prva sezona, dobili smo i prvog povijesnog prvaka Hrvatske, bočarski klub Rafa, prvaka Hrvatske, bočarski klub Naklice i jedno zaista zanimljivo i neizvjesno finale. A onda ste vi kao komisija, kao što smo rekli, nastavili dalje razvijati priču, okrenuli se i mladima, to mislim na vas ispred bočarskog kluba Pržina. Također ekipa Sveti Ante Turjaci, pa evo, ako možeš se malo upravo te ekipe dotaknuti, čini mi se da tu igra nekih 4-5 igrača do 20 godina, a onda i osvježenje ova Rafa ekipa Tugare gdje ima čak i kadeta. Možeš se malo dotaknuti tih naših najmlađih bez kojih nema napretka? A ono što nas posebno veseli je, kako sam i prije rekao, ova grupa mladih igrača koji su aktivno uključeni u igranje Rafe, i to je stvarno jedno blago koje trenutno je u poziciji na nekih 7 ili 8 igrača, uključujući Svetog Antu i ekipu iz Tugara. Nadamo se u budućnosti da će se to puno više obogatiti, a s tim, naravno, kako se bude liga širila, kako se bude Rafa širila u Hrvatskoj, tako će se širiti pristup i dostupnost mlađih igrača. Ono što nas za sada veseli je ovaj broj mladih igrača iz ekipe Svetog Anta i Tugara koji zaista u sebi posjeduju potencijal i talenat za budućnost i na planove da se Rafa ima temelja za širenje dalje. Da, spomenuo si sada i širenje. Prvi vaš korak je bilo širenje prema Zadru. Tamo ste naših suradnika u gospodinu Željku Sabaliću i ekipi Brodarica. Dosta je pripomogao i predsjednik Saveza, gospodin Tomislav Ćurko. Kako je to sve skupa prihvaćeno u Zadru? Pa, normalno, već u ranijim sastancima se
dogovaralo i razgovaralo kako se Rafa treba proširiti na cijelo područje Republike Hrvatske, na sve naše regije. Tako smo došli u razgovor sa gospodinom Željkom Sabalićom i zainteresiranost je pojavila se od strane Zadra da se uključi u tu priču Rafe, međutim neke tehničke stvari je trebalo pomoć. Mi smo bili na raspolaganju, pomogli smo i obećali smo pomoć u svakom pogledu. Na taj način smo i ekipi iz Zadra koja je im ostvarila uvjete da ima dvoranu donirali jedan tapet za igrat Rafu i nadam se u budućnosti da to neće ostati samo na jednoj ekipi, da će se za iduću sezonu prijaviti minimalno još jedna ili dvije ekipe iz te regije. Da, i u Zadru se bore kao u cijelom svijetu sa pandemijom. Pričali smo o tome, najvjerojatnije bi bilo između 12 i 15 ekipa da su neke normalne epidemiološke okolnosti. To nije slučaj, nastavili ste prije druge sezone, odnosno nakon prve, a prije druge, kako sa Zadrom, tako je i gospodin Ivo Visković kao dopredsjednik zbora sudaca Hrvatskog boćarskog saveza se dosta zauzeo za Rafa Boćanje kao jedan istaknuti djelatnik boćarski među sucima tu u Dalmaciji. Održao je ponovnu edukaciju da bi sve skupa rezultiralo, čini mi se, i prvim prvenstvom Hrvatske po disciplinama i prvim pobjednicima. I osim prvenstva po disciplinama i kupom Hrvatske, prvim Rafa kupom Hrvatske. Tako je, bitan faktor u igri kako u volu tako i u Rafi je taj sudački dio i mislim da čak s jedne strane suci su u Rafi jedan jako bitan faktor, na njima je teret svih tih vođenja igre i donošenja svih odluka, budući da u razlici od vola u Rafi igrači su stacionirani svi na istoj poziciji, a sudac obavlja sve one radnje koje u volu obavljaju sami igrači. Isto tako od prošle sezone smo krenuli sa inicijativom, odnosno donijeli smo odluku da krenemo u kup natjecanje Hrvatske i pojedinačnim disciplinama. Da, tu smo dobili prvake u preciznom izbijanju, Duju Pirića, dobili smo prvake u paru, to je par boćarskog kluba Gorčina, dobili smo i neka nova lica koje čini mi se su napravili odmak od onog bakelita kakav se igra u Dalmaciji i igrače kojima više odgovara i po konstituciji, po načinu igre Rafa. Čini mi se da među njih spada i prvi prvak Hrvatskog pojedinačno klasično gospodin Tomislav Jerković, kao i Hrvoje Dotur, član tvoga kluba, boćarskog kluba Pržina. Tako je, kod nas u Dalmaciji Siniša, taj bakelit je jako slična igra Rafi, međutim s tom razlikom da kod Rafe imamo jasno definirana pravila, a u bakelitu to nemamo. Rafa može tražiti svoje potencijalne igrače upravo među tim igračima bakelita koji imaju izraženiji, finiji osjećaj valjanja, pucanja. Mislim da se ova dva čovjeka, i Tomo Jerković i Hrvoje Dotur, to dokazali ovu godinu kroz ovu sezonu. Normalno, obojica su ozbiljnije shvatili svoje uloge i mislim da su zaista ove sezone bez omalovažavanja ikoga, dva najkvalitetnija igrača što se pokazalo i finalnom utakmicom pojedinačnog prvenstva u Hrvatske. Da, ono što smo u prvoj sezoni znali da su Mate Paješković i Luka Žure na vrhu, u drugoj sezoni su već dobili neke takmace, dobili su u njima i svjedočili smo, to su jako neizvjesni dvoboji i što je više takvih dvoboja to je bolje. Međutim, zadržat ću se na prvaku Hrvatske i njegovom klubu, boćarskom Rafa klubu Solin. Znam da su ti članovi komisije svi jednako dragi.
ali evo izdvojit ću povjerenika za ova prvenstva Hrvatske po disciplinama, gospodina Svemira Drlića. Čini mi se da je pored svih istaknutih on najviše istaknut, kako ispred i boćarskog kluba Solin, ali i Hrvatskog boćarskog saveza. Zaista gospodin Drlić je spreman na svaki oblik suradnje i pomoći. Pa za Svemira ne bi trebalo trošiti puno riječi, to je jedna osobujna osoba, čovjek pun volje, želje, elana i u svakom trenutku spreman za rad i ono što je bitno, željan rada, željan novih dostignuća, željan inovacija u svakom pogledu, u biti i namjeri da se Rafa oplemeni, raširi i popularizira. Da, lakše je naći dan kad Svemir ne pošalje neki materijal ili neku doradu ili članovima komisije ili ured Hrvatskog boćarskog saveza nego kad to ne napravi. Tako da hvala Bogu da ga imamo. Druga sezona je završila i slavljem novog prvaka boćarskog kluba Gorčina koji je u finalnoj utakmici pobjedio upravo tvoj klub, boćarski klub Pržina. Znamo da na čelu boćarskog kluba Gorčina dugogodišnji boćarski djelatnik gospodin Ante Jurjević. Antu možete voliti, ne morate, ali nedvojbeno je kroz godine on to zaslužio. Pa i ovom prilikom iskoristit ću priliku još jednom da čestitam ekipi Gorčine na osvojenom prvom mjestu ove godine u finalnom doigravanju. Finale se odigrali između, kako si rekao, moga kluba, boćarskog kluba Pržina i boćarskog kluba Gorčina. Ekipa Gorčine je bila puno koncentriranija i kvalitetnija i jednostavno pred nama je iduća sezona i gdje ćemo mi pokušati ostvariti ono što nismo prošlu sezonu. Vi ste ispred boćarskog kluba Pržina u regularnom dijelu sezone, evo dok čekamo još tek početak posljednje faze igara, još posljednje pitanje za tebe Zorane, još utakmica nije počela, još koja minutica nas dijeli. Dakle, drugi ste bili ove godine, iako ste regularni dio završili prvi, čini mi se bez poraza. Ciljevi tvog kluba za buduće? Tako je, mi smo ovaj regularni dio sezone završili u 14 kola bez jednog poraza. Planovi kluba su jasni i ove godine se sudjeluju u Rafa Lizi i ove godine ćemo pokušati, kako sam rekao, ostvariti ono što prošlu sezonu nismo. Da, Zorane, hvala ti lijepa na gostovanju, bio si zaista iscrpan kako ovome što smo prošli, tako i onome što nas čeka u prvom dijelu tvog obraćanja. Zaista nada je da ćemo Rafu gledati po cijeloj Hrvatskoj, a mi se nastavljamo baviti utakmicom boćarski klub Metković i boćarski klub Bison. Dakle, Zorane, ugodan ti ostatak dana. Hvala Siniša, ugodan ostatak dana tebi i cijeloj ekipi.